Hrvatska biskupska konferencija predstavila je izjavu Komisije Justicia et Pax, Savjest, čuvar čovjekova dostojanstva i slobode, u kojoj se upozorava da se u hrvatskom društvu i politici sve više dira u slobodu savjesti. Još uvijek zarobljeni određenim ideologijama, prioritetom postavljamo stranačku stegu i uskogrudne društveno-političke interese, pa se tako u demokratskom društvu žrtvuje cilj demokracije, smatra predsjednik Komisije Justicia et Pax. Što više zahtijevala se i očekivala nesloboda savjesti pri zauzimanju određenih stavova i glasovanju. Dovedena je u pitanje sloboda savjesti, pa i onda kad se raspravlja o pitanjima poimanja čovjeka, ljudskoga dostojanstva, života i smrti, o bračnom i obiteljskom moralu, o vrijednosnim i svjetonazorskim pitanjima. I iz takvih stavova susrećemo se s pitanjem i problemom odricanja slobode pri javnom iznošenju vlastitih stavova, odnosno s neslobodom. Pojašnjavajući kako ovom izjavom žele poslati poruku cijelom društvu, te da ona nije upućena premijeru Plenkoviću, iako i on, kao i ostali, ima što u njoj za pročitati, nadbiskup Hranić dodao je kako se ova izjava nadovezuje i na govor o oblikovanju savjesti, koji je papa Benedikt XVI. Još 2011. godine izrekao na susretu s predstavnicima politike, kulture, poduzetnika i civilnog društva u Hrvatskoj, jer je to i danas aktualna tema. Glasovanje o ratifikaciji Istanbulske konvencije u Hrvatskom saboru poslužilo je za primjer takvog negativnog komentiranja, ali i blaćenja onih koji se nisu htjeli odreći tog svog prava, te su bili javno ismijavani i osuđivani. Mi smo imali nedavno raspravu o ratifikaciji Istanbulske konvencije, gdje se počelo govoriti o pravu na priziv savjesti i vidjeli smo da je čak su dolazile određene izjave koje su čak i osporavale pojedincima to pravo. U novije vrijeme vidimo da se čak osporava iz određenih krugova i pravo građanima da se javno izjasne o nekim društveno-političkim i socijalnim temama, pa čak i da zatraži referendum o nekim pitanjima. Ubrzo će u raspravu ući zakon o pobačaju koji će neposredno biti povezan sa pitanjima savjesti. Na tome, gledajući iz jedne perspektive o razvoju hrvatskog društva, vidimo da se fokus interesa polako ipak pomiče prema nekim osobnim pitanjima, a da ne govorimo da niz drugih svjetonazorskih pitanja još uvijek je otvoreno i ako slučajno netko ima malo drugačije mišljenje nego što bi to trebalo imati, odmah vidimo da se to osporava pa čak i napada. Nisu rijetki slučajevi autocenzure, ali i siromaštvo, nezaposlenost kod nekih i prezaposlenost, ugroženost radnog mjesta također stvaraju uvjete neslobode, jer se ljudi boje izraziti svoje mišljenje. Sve su to razlozi zbog kojih su se u Komisiji Justicia et Pax odlučili na objavljivanje ove izjave. Pravo na priziv savjesti je zadnja crta obrane demokracije. I ako se to dovede u pitanje, onda uistinu gubimo one same temelje jednog demokratskog društva. Govoreći o skorom donošenju novog zakona o pobačaju, nadbiskupu Hraniću bilo je postavljeno pitanje želi li se ovom izjavom utjecati i na samog ministra zdravstva. Ne želimo na njega utjecati, nego želimo utjecati, profesor Dugalić je ovdje to pojašnjavao, da treba poštovati svačiju savjest i da svatko u toj raspravi ima slobodu izreći svoj stav. I na kraju, i kad dođemo do nekoga glasovanja, da ima pravo i u javnosti i u glasovanju izraziti svoj stav i djelovati u skladu sa svojom vlastitom savješću. Kad je netko sa vjerske pozicije izašao u javnost i rekao mi imamo drugačije mišljenje, ja bih volio da se pročitaju natpisi u medijima kako se prema tim osobama odnosilo. Obezvrjeđivalo ih se, nepoštivalo ih se. Oprostite, sve češće se govori o nekoj takozvanoj konzervativnoj revoluciji, govori se o fašizaciji Hrvatske, govori se o ne znam čemu. Ako netko po svojoj savjesti iznese neki stav koji je demokratski, ne vrijeđa drugoga,
ali ima drugačiji vrijednosni sustav od nekoga možda ko drugačije misli, ima pravo na svoju savjest. I ova izjava zapravo želi potaknuti da razvijamo i osnažujemo međusobno uvažavanje mišljenja i različitost mišljenja. Činiti nešto protiv uvjerenja vlastite savjesti, osobito ako osjećamo da je to zlo, istinski je grijeh. Dakle, ne postoji nikakav forum, institucija ili politička stranka koja čovjeku smije naložiti da čini nešto što po savjesti smatra nedopuštenim ili štetnim. Takav bi pokušaj bio teško narušavanje čovjekova dostojanstva, čime širom otvaramo vrata totalnom relativizmu, u konačnici i jednoumlju, navodi se u izjavi.